Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. U današnjoj emisiji govorit ćemo o Fakultetu hrvatskih studija. Gost emisije je dekan fakulteta, profesor dr. Pavo Barišić. Dekane, dobrodošli u emisiju. Hvala lijepa i pozdrav vama i svim gledateljima. Evo, nakon dugog niza godina dekan ste jedne institucije, no ispred vas je na Boga ta, ja bih rekao, karijera i međunarodna, između ostalog. No, ono što je zanimljivo, da ste i završili dva fakulteta, doktorirali vani, bili ste ministar, pa u toj bogatoj karijeri, evo, dogovorili ste i dekanske pozicije. Evo, na kraju zapravo je, nakon što sam imao prigode voditi i jedan znanstveni institut, Institut za filozofiju, tamo sam bio na dužnosti ravnatelja, i onda i neke, spomenuli ste, političke dužnosti. Na kraju sam opet na Sveučilištu u Zagrebu, odakle sam i započeo profesionalnu karijeru, prihvatio je te dužnosti dekana fakulteta. A dva ste fakulteta završili, koje da našim gledateljima damo do znanja? Završio sam prvo studij prava na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, a paralelno, nešto iza toga, sam započeo studij filozofije i germanistike na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu i onda sam završio prvi studij 1982. a drugi sljedeći je 1983. Zanimljivo za i oba kao redoviti student. Ali doktorirali ste vani u to vrijeme kad nije bilo lako otići vani. Tako je. I započeo sam zapravo kao asistent na Fakultetu političkih znanosti kod profesora Ante Pažanina i izradu disertacije, a onda između ostaloga i njegovu preporuku dobio sam DAD stipendiju za razmjenu i bila mi je prigoda, otišao sam i upisao cijeli doktorski studij i onda i započeti već doktorat, odnosno disertaciju, dovršio na Sveučilištu u Augsburgu i od tada zapravo u nekoliko navrata i istraživački boravio i poslije doktorski boravak i kao gostujući profesor nastavio na sveučilištima u Njemačkoj. No, u vrijeme kad smo stvarali Hrvatsku državu u tim burnim vremenima, bili ste pozvani da budete jedan od osnivača hrvatskih studija zajedno sa profesorom Čovićem. Pa evo, razgovarali smo s njime i prisjetili se malo i tih trenutaka. Pa pogledajmo prilog. Nastali su u momentu stvaranja Hrvatske države kao jedan odgovor iz intelektualne i visokoškolske institucije na tu novu situaciju. Taj burni tijek osnivanja 30-godišnjega, kad kažem osnivanja, onda mislim na glavni cilj koji je bio cijelo vrijeme postavljen, to je da postanu fakultet koji će imati svoj profil, koji će imati svoju misiju i svoje čvrsto mjesto na sveučilištu. To je upravo završeno 10. prosinca. Kroz taj burnu povijest zbivanja, uglavnom su se na hrvatskim studijima odražavale sva novija hrvatska povijest od državnog osamostaljenja ili bolje reći sve one bolesti ili sve devijacije koje se u tom procesu odvijale. Uvijek su se upravljačke strukture, bilo one u ministarstvu, bilo na rektoratu, razne interesne grupacije postavljale prema tom projektu, jer je to bio projekt od početka i percipiran i zamišljen kao jedan identitetski projekt, dakle jedan visoko školstvo, znanstvena institucija koja će se u svome istraživanju, u svojoj misiji biti orijentirana na kulturni i nacionalni identitet, ne na političkoj razini, nego na visokoškolstvo i znanstvenoj razini. A u 2014. godini proveden je postupak reakreditacije hrvatskih studija. Tri su dokumenta iz tog reakreditacijskog postupka. Jedan je najprije nalaz ovog stručnog povjerenstva, zatim akreditacijska preporuka koja je izdala Agencija za znanost i visoko obrazovanje i na kraju pismo očekivanja ministra znanosti. U tom pismu očekivanja koji sažima ovaj cijeli reakreditacijski proces je jasno naznačeno prvo da ta institucija treba dobiti jedan prepoznatljivi i koherentni profil, da mora imati svoj fokus, da mora imati svoju misiju i da u skladu s time treba imati definiran pravni položaj, pravni status i položaj u okvirima sveučilišta. Kako bi reforma hrvatskih studija bila uspješno provedena, zbog nedostatka nastavnog kadra zaposlenih u radnome odnosu, bilo je potrebno između ostaloga zaposliti i određen broj novih zaposlenika na fakultetu. Ono što je bilo tada već u tim reakreditacijskim dokumentima dano kao nekakva sugestija, bila je to da hrvatske studije bi trebalo centrirati ili fokusirati
na prije svega na ono što je sam naziv govori, to da budu hrvatski studiji, da se odnose na hrvatsku državu, društvo i ono sve što je vezano uz kulturni i nacionalni identitet, ali da se u svom konceptu prošire svoj horizont tako da onda hrvatska kultura ili kroatologija, to je studij hrvatske kulture, bude samo onaj središnji dio oko kojeg će se širiti studij kulture kao takve, odnosno da se dobije jedan taj kulturološki profil. Reforma fakulteta hrvatskih studija, naročito posljednjih godina, naišla je na negodovanje od strane Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, pojedinih medija te resorne ministrice. Ono što je u ovoj završnoj i najuspješnijoj fazi bio specifikum da smo imali frontalno neprijateljstvo aktualne ministrice znanosti. Što je recimo nezamislivo da bi u jednoj ozbiljnoj državi jedan studij koji je identitetski, koji je u interesu države i društva, da bi bio na taj način obstruiran, ometan do razine zlostavljanja iz službenog resora koji bi trebao prvi davati podršku i najjaču podršku davati. Profesore, 30 godina je skoro trebalo od trenutaka kad ste osnivali zajedno sa profesorom Čovićem do današnjih dana. Bila su to burna vremena. U tim vremenima stjecali ste i prijatelje, ali i one koji to baš nisu bili prijatelji i ovog studija i vaših napora da se evo, dođe do ovog trenutka kada smo postali i fakultet. Tako je. Fakultet je doista i u početku naišao, ali mogao reći ipak manjinski na one koji su se tome suprotstavljali. Na sreću to je i tada 1992. 93. kada su osnivani naišlo na većinsku potporu sveučilišta u Zagrebu, isto tako i političkih tijela. Doista i prvi predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman je iznimno podupirao naša nastojanja kojim smo 90. godina nastojali ustrojiti prema modernim američkim studijima i sličnim studijima široke kulture i za hrvatski identitet ovakve studije, a onda kroz proteklih nekoliko desetljeća bilo je raznih faza ili uspona i padova i na kraju evo završili smo sa, nakon što je sveučilište u Zagrebu, Senat donio opet gotovo jednoglasno odluku o osnivanju fakulteta nakon 28 godina postojanja, djelovanja prvo sveučilišnog centra, potom sveučilišnog odjela Hrvatskih studija, osnivanje fakulteta. Naišli smo na to da je jedno državno tijelo, odnosno ministarstvo, uložilo žalbu na registraciju tog fakulteta. Ali, na sreću, imamo još uvijek u Republici Hrvatskoj slobodno pravosuđe koje je to tako razriješilo, tako da je i ovo na dužnosti ministrice znanosti i obrazovanja gospođa Divjak ili kao moja nasljednica prihvatila ono što je Visoki trgovački sud donio i s time nadam se da je uklonjena i posljednja prepreka koja je nepotrebno se pojavila pred Fakultetom hrvatskih studija. Evo sad ste postali naša redovita sastavnica, imate i sva tijela koje upravljaju fakultetom od dekana, prodekana koji brinu o nastavi i znanstvenom radu. Pa evo baš upravo na tu temu vezano za nastavu, razgovarali smo sa vašim prodekanom za nastavu, pa pogledajmo prilog. Fakultet hrvatskih studija ima više preddiplomskih i diplomskih studija, neki su dvopredmetni, neki jednopredmetni. Možda bi trebalo istaknuti naš jedan novi studij demografije hrvatskog iseljeništva kojeg smo dosta dobro i popunili kvotama, o čemu ćemo nešto kasnije. Zatim imamo studij filozofije i kulture, studij komunikologije, studij kroatologije, studij povijesti, studij psihologije i studij sociologije. Ono što je možda zanimljivo ili bitno, imali smo i studij latinskog jezika i hrvatskog latiniteta kojeg smo nažalost morali zbog slabog interesa blokirati i onda smo rasporedili te kvote koje imamo. Za njega smo imali kvotu od 15 studenata, rasporedili smo na ove druge studije. Na Fakultetu hrvatskih studija ukupna upisna kvota je 299 studenata.
Ono što je značajno, znači studij demografije hrvatskog iseljeništva koji nam je krenuo ovu akademsku godinu tekuću, smo dosta dobro kvote popunili, iako u zadnji trend, tako da se nadamo, inače smo među boljim, najboljim sastavnicama Zagrebačkog sveučilišta koji smo popunili praktički planirane kvote koje smo imali. A za osobe koje su maturirale prije 2010. godine, Fakultet hrvatskih studija uveo je posebnu upisnu kvotu. To nam se pokazalo izuzetno uspješno i značajno jer su nas ljudi zahvaljivali su nam, zvali su nas telefonima, slali mailove zahvale jer nemaju, druge sastavnice nemaju mogućnosti upisati tih ljudi. Tako da smo nekoliko takvih osoba upisali, znači to su studenti malo nešto stariji, ali od sadašnjih studenta koji su, možemo reći što smo primijetili kroz ovu godinu, motivirani za studij, ozbiljniji, tako da kažem, dobili smo dosta dobre studente kroz tu kvotu. Također imamo i upisnu kvotu za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Ta upisna kvota je također ostala na razini od prošle godine, znači 35 upisa na dvopredmetnim studijima i 18 upisnih mjesta na jednopredmetnim studijima. Ta kvota je također, možemo reći, bila među najbolje popunjenim kvotama na našoj sastavnici, s čime smo ponosni, a sada ćemo ići malo još sa jačom reklamom, kampanjom i prema van kao u naše iseljeništvo, jer kažemo očekujemo tu dosta dobar odaziv iseljeništva. Tako smo i na studiju demografije i hrvatskog iseljeništva predvidjeli 10 takvih upisnih mjesta za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Tako da se nadamo privući naše ljude, naše mlade naraštaje da dođu kod nas studirati, pa možda i ostanu kod nas i živjeti. Gospodine dekane, evo čuli smo vašeg prodekana za nastavu, no kad slušamo o studijskim programima, bilo je i nekih primjedbi da su možda oni slični ili da se ponavljaju sa nekim programima na Filozofskom fakultetu. Da li je to tako? Prigovora takve vrste bilo je od kada smo osnovali hrvatske studije, tada 92. i 93. Međutim, kao što ni tada nisu prigovori bili utemeljeni, tako danas još manje. Dakle, od početka je profil programski sadržaj ovih studija je sasvim drugačije zasnovan nego studija koji se ili slično ili isto zovu i na Filozofskom fakultetu ili nekim drugim fakultetima. S obzirom na to da od početka je Fakultet hrvatskih studija, odnosno hrvatski studiji su imali i ovu jednu dimenziju usmjerenu prije svega na cjelovitost identiteta. Ako se radi recimo o studiju kroatologije i kroatistike, kod nas se zove kroatologija, kroatistika je na Filozofskom fakultetu, kroatistika je usredotočena prvotno na proučavanje jezika, kulture, književnosti i tako dalje. Međutim, kroatologija na hrvatskim studijima ima puno više sadržaja koji se odnose na kulturu u širem smislu, uključujući i društvo, i stanovništvo, i prostor, i povijest i tako dalje. Dakle, po onom konceptu kako su se razvijali prije svega američki studiji. Negdje 20. godina 20. stoljeća je započelo povijest, recimo, američkih studija. Oni su negdje od 40. ili zapravo od 50. godina, početka 50. godina, koncipirani. Danas su prošireni posvuda u svijetu i oni su znatno drugačiji nego što su ovi klasični studiji kroatistike, germanistike, anglistike i tako dalje. Tako da u tom smislu, dakle, ovog osnovnog studija, ali isto tako i drugi studiji. I studiji filozofije na hrvatskim studijima, odnosno Fakultetu hrvatskih studija je ujedno studij filozofije i kulture. Dakle, i on ima kulturološku dimenziju. Tako isto je s proučavanjem društva, sociologija je drugačija. Tako da Nema ponavljanja, nego je sadržaj drugačiji i program, intencija je drugačija. Tako da ako i ima u nazivima sličnosti, drugačiji je profil. Da. Naravno, a sve se temelji na znanstveno-istraživačkom radu koji provode vaši djelatnici i nastavnici, pa evo na tu temu smo razgovarali sa vašim prodekanom za znanost, pa pogledajmo. Što se tiče općenito znanstvene djelatnosti na Fakultetu hrvatskih studija, potrebno je reći da mi znanstvenu djelatnost realiziramo na tri glavna područja, to su društveno, humanističko, interdisciplinarno područje i na 8 ili 9 različitih polja, između ostaloga filozofija, sociologija, psihologija, komunikologija, demografija i tako dalje.
Uz naše zaposlenike, nastavnike i vanjske suradnike, mi raspolažemo negdje sa kapacitetom od 200-tinjak znanstvenika koji svoje radove objavljuju u prestižnim domaćim i međunarodnim znanstvenim časopisima. Kako ste rekli, mnogi od njih su nagrađeni i ovdje smo mi skloni tome isto kao fakultet nagraditi pogotovo one kolege i kolegice koji svoje radove objave u nekakvim značajnim međunarodnim časopisima, pa ih na nekakav način onda potičemo da tako i dalje čine, upravo tako što ih nagradimo. Osim toga, neki od svih tih znanstvenika sudjeluju u različitim bilo domaćim, bilo međunarodnim znanstveno-istraživačkim projektima, a inače nam je cilj upravo znanstveno-istraživačku djelatnost kroz projekte i programe unaprijediti u našoj ustanovi, pogotovo sada kada smo relativno mladi fakultet, i to nam je jedan, kažem, od strateških ciljeva. Vrlo važna dimenzija ostvarivanja znanstvene djelatnosti je ulaganje u pomladak, kako navodi prodekan Đinić. A to Fakultet hrvatskih studija čini kroz 3 doktorska studija iz filozofije, kroatologije i povijesti. Naš fakultet ili naše visoko učilište je, moramo i to reći, poprilično izazovno i za buduće generacije studenata, što se očituje naposle u tome što mi i danas, kada se poprilično naglašava značaj takozvanog ili takozvanih STEM znanstvenih područja, nemamo poteškoća sa potencijalnim studentima, odnosno uspjeli smo popuniti sve upisne kvote. Rekao bih da je razlog tome, uz nastavnu profesorsku izvrsnost, svakako i profil našega učilišta, odnosno mi smo jedno kulturološki usmjereno učilište, identitetska ustanova koja u svojem fokusu ima hrvatski narodni i nacionalni identitet, hrvatsku kulturnu povijest, kao i kulturološke odnose bilo u regionalnom, bilo u evropskom i svjetskom kontekstu. Dekane, pored bogatog znanstveno-istraživačkog rada i nastave, ono što vas krasi, iako ste mlada institucija, je i bogata izdavačka djelatnost. Pa, Fakultet hrvatskih studija u proteklih 2,5, gotovo 3 desetljeća je pokrenuo cijeli niz izdanja i znanstvenih skupova, ali i izdanja koja prate i te skupove i našu istraživačku djelatnost. Ja bih u tom sklopu spomenuo prije svega jednog od najznačajnijih predstavnika, odnosno i profesora koji su djelovali na Fakultetu hrvatskih studija, i njegovo izdanje, to je Radoslav Katičić. Objavili smo između ostalih njegovu knjigu na kroatističkim raskrižima. Zatim tu je i niz naših uglednih povjesničara književnosti i skupovi koji to prate. Ovdje je i povjesničara Ivan Konkuljević Sakcinski, Slavko Ježić. Dodao bi na to da imamo izdanja na stranim jezicima uglednih stranih kroatista, ili bolje rečeno kroatologa, kao što je Leopold Auburger, jedan od uglednih njemačkih kroatista. A posebice bi još spomenuo i časopis koji izdajemo od 2010. godine, časopis pod naslovom Kroatologija, koji izlazi u 2 broja godišnje i koji je isto tako objavljuje istraživanja vezana iz područja ovoga s čim se mi bavimo istraživački i u predavačkoj djelatnosti. Uz ovu izdavačku bogatu djelatnost, naravno, imate i bogatu međunarodnu suradnju, brinete o razvoju svojih kadrova, o cjeloživotnom obrazovanju, pa evo na tu temu smo razgovarali sa vašim prodekanim, samo pogledajmo. Međunarodna suradnja fakulteta vrlo je intenzivna. U posljednjih 10 godina sklopljeno je oko 40 sporazuma o suradnji, a oni obuhvaćaju razmjenu nastavnog i nenastavnog osoblja, a ponajviše studenata. K nama je u tih proteklih 10 godina došlo oko 120 studenata iz europskih zemalja. Najbolju suradnju smo, što se toga tiče, do sada uspostavili s Poljskom, Litvom, Španjolskom i Njemačkom, a otkako je prije nekoliko godina smo proširili suradnju izvan Europske unije, došlo nam je iz Ukrajine veći broj studenata sa sveučilišta u Kijevu. Naši najradije odlaze u Španjolsku u
Pamplonu. To je najveći interes, a k nama naravno dolaze u najvećem broju, osobito na studij kroatologije, studenti iz slavenskih zemalja, jer je, oni ipak najbrže nauče hrvatski i najlakše im je onda pratiti našu redovitu nastavu na hrvatskom jeziku. Profesori su također u velikom broju gostovali na hrvatskim studijima, otprilike više od 300 profesora je zapravo bilo u zadnjih 10 godina i to zaista iz različitih zemalja, znači iz cijele Europe, počevši od Britanije pa do Ukrajine i Rusije, a još više smo mi ostvarili također gostovanja nastavnika pozvanih predavanja i to ne samo u Europi, nego također i u Australiji, i u SAD-u, i u Kanadi. Fakultet već dugi niz godina ima cjeloživotnu naobrazbu, koja se odnosi na pedagoške, psihološke, metodičke, didaktičke kompetencije za one koji trebaju početi raditi u školama. Kroz cjeloživotnu naobrazbu upisujemo veliki broj kolega i kolegica koji nisu isključivo samo naši studenti, znači studenti društveno-humanističkih područja, nego imamo studente i biotehničkog, biomedicinskog, nekih drugih društvenih fakulteta, poput recimo ekonomije i prava, koje će sutra uči u obrazovni sustav i kao takvi moraju imati kompetencije iz okvira pedagoško-psiholoških grana. Ono što još planiramo, to je znači naš jedan već postojeći program koji je pokazao jako dobre rezultate. Ono što planiramo, s obzirom na to da smo tek od ove godine pokrenuli ovaj jedan resor koji se zove karijerno savjetovanje, u današnje vrijeme na tržištu rada, koje je vrlo brzo, koje je promjenjivo i koje se ne zadovoljava samo ovim osnovnim kompetencijama koji se stječu tijekom dodiplomske, diplomske, odnosno prediplomske i diplomske nastave, već zahtijevaju poznavanje i imanje znanja i vještina iz puno drugih različitih područja, tako da kroz karijerno savjetovanje zapravo razvijamo različite programe koji mogu pomoći što studentima da se što bolje pripreme za tržište rada, ali i već onim gotovim ljudima, odnosno ljudima koji su diplomirali već na tržištu rada, da mogu usavršiti neke svoje već postojeća znanja i usvojiti neke nove vještine neophodne za njihov svakodnevni rad. Profesore, smisao našeg rada su zapravo studenti, rad sa studentima. I to ono što iza nas zapravo ostaje. Kako ste vi zadovoljni, evo, kad ste na hrvatskim studijima sa onim načinom kojim, evo, komunicirate sa studentima i kao dekan i kao profesor? Imamo doista izvrsnu suradnju sa studentima i mi spadamo po broju studenata u red fakulteta srednje veličine na najvećem sveučilištu u Republici Hrvatskoj, na Zagrebačkom sveučilištu, ali ono što je osobito nas ispunjava sve skupa ponosom i radošću, to je način na koji su oni prolazili i ona, recimo tako malo, teža razdoblja u osnivanju. I kao da nisu stasnog... nikad vjeru gubili. Pa nisu gubili vjeru i dapače oni su uspijevali svojim javnim djelovanjem prikupiti takvu potporu šire javnosti, a osobito svojih kolega. Ono što ni mi u akademskim krugovima nismo uspjeli svaki puta jednoglasno dobiti potporu, oni su dobili i od studentskog zbora sveučilišta u Zagrebu i od studentskog zbora, Hrvatskog studentskog zbora, doista krasne izraze solidarnosti, potpore u njihovim zahtjevima za neometinim studiranjem i za razvojem ustanove. Tako da kroz sva ta zbivanja možemo promatrati kako su i stasali, kako su djelovali, kako zapravo potvrdili se ne samo svojim ovim akademskim obvezama i nastavnim, nego i javnim, a to je ono što nas posebice raduje, da ćemo imati intelektualce koji će moći u javnom životu iznijeti svoje mišljenje, kazati svoju riječ. Tako da jučer smo upravo imali sastanak sa studentima diplomskih studija, uskoro i sa studentima preddiplomskih studija svih, dakle uprava fakulteta, i tako je sjajno raspoloženje među njima, to nas posebice raduje. Svojim javnim nastupima pokazali su se kao vrlo zreli mladi intelektualci. Evo, razgovarali smo s njima, sa predsjednicom studentskog zbora i predstavnicima udruga na vašem fakultetu, pa pogledajmo.
Baš mene dopao mandat u kojem smo mi postali fakultet, jer je to bio jedan san koji su sve generacije studenata do sad sanjale. Kad se govori o postanku fakultetom, samo naglasi da promjena iz odjela u fakultet zapravo tehnički ništa ne znači za vrijednost diplome. Svi oni koji su diplomirali prije, od 10.12.2019. kad smo postali fakultet, ništa, njihova diploma nije manje vrijedna od ove sada koju mi imamo, samo se jednostavno radi o unutarnjem ustroju sveučilišta i jednostavno ustroju institucije. Studenti su bili jako sretni tom vješću, malo su nas onda unazadile ove nekakve medijski napisi koji su se događali, spominjali da mi nismo pravi fakultet, ali na kraju se to sudskom presudom riješilo da jesmo i tu je uvelike značila i potpora svih studenata u Hrvatskoj koji su nam dali studenti. Od samog osnutka na fakultetu djeluje niz studentskih udruga koje su potkrepljene sa studentskim programima fakulteta. Postoji 6 aktivnih studentskih udruga. Riječ je prije svega o udruzi studenata studija Kroatika koja okuplja sve studente svih studijskih smjerova, interdisciplinarna je i usmjerena je prema projektnim aktivnostima. Nakon toga imamo društvo studenata povijesti Ivan Lučić Lucius koje je najstarije društvo studenata povijesti u Republici Hrvatskoj. Tu je društvo studenata psihologije Fenix, društvo studenata kroatologije Cassius, udruga studenata komunikologije i novinarstva Komuna. Dakle, svi studijski programi zapravo su potkrepljeni sa studentskim udrugama. One omogućavaju i praktični razvoj studenata, dakle izvan samog fakulteta, gdje studenti stječu najviše praktičnih vještina. Pa tako mi bilježimo veliki broj znanstveno-stručnih skupova koje su studenti organizirali, razno raznih konferencija, manifestacija, tribina, predstavljanja knjiga i tu zapravo studenti steču svoja prvotna zvanja za ono što će ih čekati tijekom radnog vijeka. Veliki broj studenata hrvatskih studija to osvaja rektorove nagrade i to dakle ne samo iz individualnih znanstvenih i stručnih radova nego i iz projektnih aktivnosti. Dakle, tu se prije svega ističe na razini našeg kampusa, kampusijada, kao sportska manifestacija svih fakulteta koje se nalaze na kampusu Borongaj, ali tu su i različite druge društvene aktivnosti. Na većini odsjeka dobivamo neke nove, mlade, kvalitetne profesore koji su entuzijastični, koji žele od naše fakulteta napraviti instituciju koja će konkurirati svim ostalim društveno-humanističkim institucijama na području Republike Hrvatske, a i šire. Sukladno tome što je po meni primarna kvaliteta funkcije osiguravanja dobre budućnosti fakulteta hrvatskih studija je upravo to što sam sad rekao. Dakle, novi profesori, mladi, koji će donijeti nešto novo, neke kvalitete koje nam mogu osigurati kvalitetnu poziciju na društveno-humanističkom, znanstvenom, a i obrazovnom području u skorijoj budućnosti. Dekane, vidjeli smo apsolutno zadovoljstvo vaših studenata, tako da sigurno je vrijedi se truditi za njih. Kakvi su vaši planovi za budućnost fakulteta? Da, dakle, mi smo uveli kao posljednji studij prošle godine, 2019. studij demografije hrvatskog iseljeništva. Dakle, jedan od segmenata vrlo bitan naše cjelokupne djelatnosti je usredotočen prema tome, prema iseljeništvu, ali u tom sklopu i prema visokim učilištima na kojima se uče kroatološke, kroatističke teme. A s druge strane i dalje jačanje i našeg profila ovog kulturološkog i uvođenje novih studijskih sadržaja. Mi smo već neke programe najavili, dakle u okviru studija filozofije, imamo studij filozofije i kulture, kulturologiju kao jedan od novih studija. Imamo još niz planova, ali radije bih ostavio to za budućnost. U svakom slučaju planiramo dalje razvoj ustanove i raduje nas da imamo i tako dobre studente. Sad se to kreće već gotovo 9000 završenih studenata sa ove 1300 kojih sada, 300 i nešto koji su sada upisani. Dakle, to je već gotovo 10000 završenih studenata na Fakultetu hrvatskih studija. Evo, želim vam da naravno da nastavite u tempu kojem ste zamislili razvoj tog fakulteta. Čeka vas ne tako mirna, ali evo, u svakom slučaju
uzbudljivo razdoblje sada kad ste samostalni i kad ste ravnopravna sastavnica sveučilišta. Hvala lijepa, mi očekujemo mirnije nego što je do sad bilo. Uz podršku naravno Senata kao i do sada. Dekane, hvala vam na gostovanju emisiji. Hvala vama lijepa na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala vama na pažnji i srdačan pozdrav do sljedeće emisije.